Naime, o čem se radi? Na rubu zovemo zbog toga što puno ljudi živi na rubu i želimo govoriti istinu ovdje kroz performanse, osobne nekakve izričaje. Ovdje će ekipa bolje to objasniti šta. Ja isto imam svoj performans, isto je tih i još je jako je hardkoričan jer se radi o zločinima prije Drugog svjetskog rata. Darko ovdje se baš brine o ljudima koji žive na rubu, Monika isto tako, ljudima koji zagorčavaju ljudima na rubu, Branko uspoređuje povijest i sadašnjost, Kralj pjeva Marseljezu, Midnight Blues Band, talijanske protestne pjesme, Pisci također, to su sve slemeri. Danas radim 5 performansa egzistencijalnih vezani uz problematiku radništva i općenito ljudi koji rade i žive na socijali i tako dalje. Mislim, opisivati performanse nema smisla, ko će vidjeti, vidjet će, ali uglavnom jesu angažirani prema socijali, znači prema radništvu, prema poziciji općenito građana u republici, odnosu republike, represije i građanstva, odnosno slobodi, neslobodi i tako dalje. Ništa, ovdje imam teglicu i to je ovaj friško posrano govno i ješće se grah i tako. Živimo u sranju, ali jevi ga, treba jest grah da možemo bolje srati, to ti je to. Ovaj grah je rađen sa toliko ljubavlju da meni žao da vi ne priđete malo bliže. Ok, nećete, jesu njegovu, jer je otvara kod. Ina mi je Monika, si redi za sljedeći. Ja sam Monika Petrović, Mary Hero. Izvešću dva performansa, znači prvi će biti o problemu kako nam politika zagorčava život, drugi performans će biti o tome pri problemima, pri nalaženju posla, pogotovo mladim ženama. Jedino što možemo naći je kao mlada konobarica, ono, prodavati svoj izgled i svoje tijelo. Gdje to ima, Isuse Bože? Instalacija, performans koji prelazi polako u happening. A sve je u slavu velikog začetnika svih avangardnih struja u 20. stoljeću, dakle dadaizma i surrealizma i kasnijih avangardi u smislu avangardnih kretanja, neodade, fluksusa, svih tih kretanja, a to je Opređari i njegove drame Ubi Roa, dakle Kralj Ubi. Performans se zove Kralj i kralj. Želio sam povezati, nije samo zato slučajno da je on Predrag Kraljević, nije Kralj Ubi, nego je Kralj Peža, ne? Već je on jedan od rijetkih koji su zaista imali u sebi tač. Odazvali smo se na taj subverzi art, kao na neki politički faktor u kojem smo smjestili jedno djelo, nekakvu dramu koja je moje autorsko opisano djelo koje naslovom Kolokuga. To je jedan lik, mogli bi ga ovako najviše usporediti sa likovima iz hrvatskog narodnog glumišta, to je ala Čaruga ili Crni Roko, koji koristi neku političku situaciju u svoje sitne neke dileve, prodajom brašna i tako dalje. Uvijek je dobar narod u političkim vlastima i nije tako. Plus, naravno, tema koja je potkrala cijele predstave, to smo stavili Marseljezu, koja je zaista simbol velike revolucionarne misli. To je nekakva buntovnička bit, poezija, kojom pokušavamo osvijestiti ljude na svu ovu globalnu glupost koje pridajemo preveliku važnost, a ono što je najvažnije, to je naše iskreno izražavanje putem ljubavi, često zapostavljamo. Pa evo, pozivamo ljude da se na ovakve načine ispolje i izraze, da se svi prepoznamo kao jedna jedinka koja je prekrasna baš zato što je različita u svakom svom malom segmentu i tu smo da se svi skupo dobro zabavimo.